U današnjem videu ću vam pokazati gnojivo koje ja koristim dugi niz godina i osim što češnjak i luk brzo rastu, štiti ih od bolesti i štetočina. Koristit ćemo tri sastojka od kojih je jedan relativno nepoznat, a nevjerovatno koristan. Stoga svakako ostanite s nama do kraja videa. Prije nego vam pokažem organsko gnojivo, važno je da znate i ovo. Pri sadnji češnjaka i luka važno je odabrati dobro drenirano tlo, kako bi se spriječilo zadržavanje vode, osiguravajući tako optimalan rast korijenja. Također je ključno odabrati sunčano mjesto koje prima najmanje 6 do 8 sati sunčeve svjetlosti dnevno za razvoj zdravih biljaka. Pravilno razmaknuti lukovice ili češnjeve tijekom sadnje osigurava dovoljno prostora za rast i razvoj biljaka. Prvi sastojak je svima poznata kora od banane, koju ćemo narezati na manje komadiće jer na taj način brže ispušta hranjive sastojke. Neki vrtlari zakopavaju kore u zemlju, ali na taj način se skupljaju insekti i uništavaju korijen biljke. Kora od banane je izvrstan izvor hranjivih tvari poput kalija, fosfora i magnezija, koji su ključni za zdrav rast biljaka, potiče mikroorganizme i povećava plodnost. Kao prirodni gnoj, kora od banane također pomaže u očuvanju vlage u tlu, što rezultira snažnim i zdravim biljkama. Prelijte sa 300 ml vruće vode i ostavite 24 do 48 sati. Zatim procijedite. Dodajte 100 ml svježeg mlijeka jer sadrži kalcij, proteine i druge hranjive tvari koje potiču rast i razvoj biljaka. Njegova primjena može pomoći u jačanju biljnog imunološkog sustava i povećanju otpornosti na bolesti. Razrijeđeno mlijeko može se koristiti kao folijarno gnojivo ili dodavati u vodu za zalijevanje, što rezultira zdravim i bujnim biljkama. I zadnji poseban sastojak je pola čajne žlice nim praha. Mnogi se pitaju što je to. Nim prah je prirodni proizvod dobiven iz lišća nim stabla, koje se tradicionalno koristi u poljoprivredi kao prirodno sredstvo za zaštitu biljaka. Bogat je spojevima koji posjeduju insekticidna, fungicidna i pesticidna svojstva. Nim prah je najbolji u suzbijanju štetnika poput insekata, kao i u borbi protiv gljivičnih oboljenja, dok istovremeno ne šteti korisnim organizmima poput pčela i drugih korisnih insekata. Možete ga kupiti u svim trgovinama sa zdravom hranom. Sve dobro promiješajte i razrijedite sa 3 litara vode. Zalijevajte češnjak, luk, sadnice i sve ostale biljke. Za dodatnu zaštitu možete i prskati. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći koristan video na vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!